Djeca, dobrodošli na veliko finale turnira za najboljeg mađioničara godine. U ljevom kutu je Tin. Tin pojavljuje maramicu. Kakav početak. Stavljaju u šešir. I ne! Kakva pogreška! A da vidimo sada Frana. Trga ružu. I hoće li uspjeti? I da! Dame i gospodo, Fran je najbolji mađioničar godine. Pozdravite ga! Oprostite, koja je tajna vaših uspjeha? Rukina, čarovne kutije. Ali nemojte to nikom reći.